Mi smo danas posebno počastovani što nam je našu mjesnu zajednicu posjetio načelnik opštine Edin Delić. On je prvi načelnik koji je posle ratnom ovom periodu posjetio Krtovu 2. I mi mu se u to ime zahvaljujemo. Naravno, imamo nekakvih problema ti infrastrukturni, jer za 10 godina prethodnici, načelnici, nisu uložili u Krtovu 2 ni jedne jedine marke. Imamo obećanje od načelnika i on je vjerovatno shvatio da treba se malo nešto uraditi u toj Krtovi 2. Da, evo kada se pitam ti infrastrukturni problem, koje biste vi izvojili? Mi imamo problem sa nastavkom trebamo jedno desetak sijalica ove rasvjete. Nije, nužno je potrebno zato što imamo nekih uglova tih neosvjetljenih gdje nam idu mala djeca prema školi, tu se ide prema autobusu, na autoput, prema domu zdravlja i tako dalje. Tako da nam je to ugao mrtvi i to moramo da osvjetlimo i to nam je sad trenutno prvi prioritet. Put na infrastrukturu imamo kroz Krtovu asfalt, imamo malo problema oko ovih par kuća koje su u nizini sa izlaze makadamom na put, pa i to nam je načelnik obećao. Tu nije, su velika neka sredstva po 5 kamiona, 6 posebnog materijala i to nam je obećao. Ja sam čovjek koji se ne stidi kazati svoje mane i probleme na koje nailazi, pa evo i ovdje kad sam došao, prošao sam čitao selo do kraja i kažem predsjedniku, ja vam moram priznat, sramota me, ali ja sam prvi put u Krtovi 2, a načelnik sam evo 2 godine. On se na to nasmio pa kaže, vi ste prvi načelnik koji je posjetio Krtovu 2. Tako je to ovako zanimljiva koincidencija. Nekako smo mi Krtovu 1, 2 uvijek gledali kao jedno i smatrali kad u jednoj nešto napravimo da smo u obje uradili. Igrom slučaja, evo, Krtova 2 je uistinu posljednjih godina prostor u kome općinske strukture nisu se sa nečim posebnim iskazali. Ovi ljudi imaju neke potrebe koje nisu ni previše zahtjevne. Dakle, ovo što su istakli kao prvi prioritet je nešto što je objektivno rješivo i ne traži velika sredstva i to su oni baš pravi pogledi na problematiku. Ima tu još dugoročno nekih planova, posebno kad je u pitanju povezivanja Krtove i Stupara ovim putem koji treba barem u redu da bude kako valja. Dakle, mi želimo poručiti ovdje i mještanima Krtove 2 i svi drugi mjesni zajednica da su to naši sugrađani, da oni imaju jednaka prava kao i mi i da ih mi želimo ovdje u prvom redu zbog nas. Dakle, mi ne želimo Lukavac u kome će 30% ili 40% teritorije biti napušteno. Mi želimo da se domaćini vrati u svoje domaćinstvo, želimo da vratimo život ovdje. Optimista sam što se tiče zapošljavanja na našoj općini u narednom periodu. Očekujemo da se veliki broj radnih mjesta u kratkom periodu otvore. Mi smo najavljivali krenuće izgradnja novih postrojenja, tako da ima neke indicija da će biti prostori za zapošljavanje i povratnika i nezaposlenih u Lukavcu. Mislim da to prilika da oživimo sve naše mjesne zajednice, da probamo vratiti stari sjaj Lukavcu, a da mi paralelno sa ovim nekim infrastrukturnim zahvatima, opet ću ponoviti, ne tako dramatičnim, ali onim koji pogađaju potrebe građana, da na neki način postaknemo taj proces. Posebno mi je drago da od predsjednik mjesne zajednice, gospodin Gavić, jedan vrlo skroman, korektan čovjek koji prepoznaje teškoće koje mi imamo na drugim prostorima i koji za svoju mjesnu zajednicu bori na neki način i takav vid borbe ja i najviše volim. Ajde se dogovaramo korak po korak, da jedan po jedan problem rješavamo u što kraćem vremenu i onda ćemo u konačnici dobiti na kraju neki konačan rezultat. Mi do sad nismo u ovoj mjesnoj zajednici tokom ovog mandata nešto radili. Kazali smo da ćemo u prvom sljedećem naletu, kad budemo radili nešto oko rasvjete i održavanja puteva, doći u ovu mjesnu zajednicu, jer mislim da svaka mjesna zajednica zaslužuje da bude na neki način ispoštovana, da bude tretirana kako može. Puno nas je, puno je očekivanja, puno je zahtjeva, ali evo, moramo gledati svoju šansu u trendu, u progresu, u dinamici koju polako podižemo i u konačnici mislim da ćemo doći do većine onih koji očekuju infrastrukturne radove